To je dobra žaba. Je li ovo original? Kako to mislite, je li original? Dobro očuvano. Super. Ideš ti u kockarnicu. Možda si tamo Bajram slavi. Ruletska sofra. Eto ti mi reci gdje se čovjek na ovoj zimi može besplatno grijati. Osim u biblioteci, jebote, i tamo mora članarnu platiti. Imaš kuću čovječ, imaš ženu, imaš dijete. Pa ne misliš li da je vrijeme da im kažeš šta se desilo? Nisam spreman, jebika. Vidi, brate, nije sramota dobiti otkaz. Sramota je biti kukavica. Ja sam potpuno običan čovjek. I gore od običnog. Prošli mjesec napunio sam 40 godina. Ima 3 mjeseca ili više otkako sam posljednji put spavao sa ženom, a i tad sam za to morao platiti. Ne postoji ni jedna jedina osoba kojoj sam drag, bilo na poslu, bilo u privatnom životu. Ne ide mi razgovor s ljudima. Još sam slabiji u kontaktu s nepoznatima, tako da ne mogu steći prijatelja. Živim užasnim životom. Ja samo žderem, spavam i serem i ne pokušavam ništa promijeniti. Ja govorim da je Bajram, praznik, dobar dan da se krene iz početka, da svako zaviri u svoju dušu, da vidimo gdje griješimo. Buraz, bojim se da te teško pratim, stvarno. Ti si tempirana bomba. A izađi naprijed. Kurban te ne može oprati. Možda si danas izgubio, brate. Možda sam ga dobio.